U vijestima u pola sedam pogledajte kako je radio televizija Crne Gore na dan pobjede nad fašizmom u jutarnjem programu emitovala pjesmu Marka Perkovića Thompsona koji podržava ustaštvo i NDH. Zašto godinu od prvostepene presude u slučaju državni udar, apelacioni sud još nije zakazao ni sjednicu na kojoj će biti razmatrane žalbe. Kako se nakon stavljanja epidemije koronavirusa pod kontrolu nastavlja život na Cetinju u kome nije bilo inficiranih. Više u vijestima u pola sedam.